istinu, ne smijete ništa prešutjeti, davanje lažnog iskaza kazneno djelo. Možete uskratiti odgovor na postavljeno pitanje i prihodi istinu u godinu sebe i drugih produkta, znatno materijalnu štetu, kaznenom progom i velikoj smrti. Jeste razumjeli podržati? Je li imam malo adresa promjeni? Koja je adresa? Češi. Kada je vas ime pisao u prostornom vremenu koji je Vidio sebi. koliko godina vas ime ja ne mogu 17 bili su zapravo to ugovor formalno uvijek imao. Pa većinom mali neki poslovi zanikala strane. Ja nisam ništa ne potpisao, uvijek žena se pregovarala sa Dinamom. Ja nisam, ako ne poznato, da je žena sa Vlatkom Mamićem razgovarala